Ok ljudi, danas je specijalan dan zato što definitivno se vidi u naslovu videa. Danas prizivam ukletog Patrika, prizivam ukletog rudara, vješticu, zna se već doći. Znači prizivam ukletog Patrika, ukletog rudara, vješticu i ukletog knjigovođu. Znate vi šta je tu? To su doslovno 4 zlikovca. I vidjet ćemo da će se potući i će se svi udružit i napast mene. I će se tipa dvoje protiv dvoje, tipa ukleti knjigovođa sa vješticom, zato što smo vidjeli da ne da se otme metlo od vještice. Odmah se on pojavi, tako da ja mislim da je on zaljubljen. A ne znam da će se ukleti rudar i ukleti Patrik za društvo, možda će se svi zajedno potući, ali ja mislim da je ukleti knjigovođa zaljubljen u vješticu. Tako da, ljudi, ovdje mi je stativ s kojim ćemo sve snimati i vidjet ćemo šta će da se desi. Imam 4 stativa, ovo ovdje, ne znam ko će se ovdje pojaviti, ali definitivno sam čuo pomiješane glasove. Znači, doslovno sam čuo nešto onako ljigavo, ko neka glista, to je sigurno ukleti Patrik. Vidio sam nešto bijelo. To je sigurno ukleti knjigovođa, znači ne, ukleti rudar, vidio sam neke bijele oči. To je sigurno on. Čuo sam onaj glas i čuo sam neku babu koja se smije. Čuo sam on, znate da je to vještica i čuo sam onaj, znate, ukletog knjigovođe, znate. Tako da ljudi, sve sam ih vidio, to jeste samo sam ukletog rudara oči vidio, a sve ostalo sam čuo. Tako da ja mislim da će se oni u današnjem videu potući, to će biti to da sam vidio. Tako da ovdje kao što vidite je samo jedan stativ, a imam još 3 stativa, znači ovo uključujući, znači ovo je prvi, tam ima još 3, tako da sad se ovaj put pripremio kao pravi profesionalac, da vidimo šta će da se desi. Ja mislim da će neki, ja iskreno mislim da će se neko tvoriti na ovo stolici, a? Šta vi kažete? Nešto mislim da će se neko stvoriti na ovo stolici. Nisam skroz siguran, ali iskreno mislim da će se neko stvoriti na ovo stolici, jer ne može se niko ne stvori. Sigurno mora i ukleti Patrik i u vještica, a u vještica ne vjeruje, zato što ona leti po zraku. Ukleti, možda konačno saznamo kako izgleda tijelo od ukletog rudara. Zašto smo samo kad smo išli da mu gradimo sve stvari, kad smo išli onako da naspijemo bunar, kad sam ja išla u kuću, vidjeli smo samo bijele oči. Bijele oči onako kako se tresu. Pretpostavljam da je to ukleti rudar, tako da danas ćemo konačno, možda i nećemo otkriti kako izgleda njegovo cijelo tijelo, ali definitivno ovdje postavljam prvu kameru, tako da definitivno vidjet ćemo se gdje se prvo pojavi, tako da vam se čujem kad postavim sve kamere. Ok ljudi, definitivno su se pojavili u prošle možda 2 sata od tog što se pojavili kao što je sati. Kao što ste vidjeli, ukleti rudar se pojavio tamo, vidjeli smo u oči. Vidjeli smo Patrika, ali definitivno, da, vještica se pojavlja tamo gdje je stolica. Mislim da se tu pojaviti ukleti Patrik ili ukleti knjigovođa, ali ne. Ali iskreno sam očekivao da će se tamo gdje je ona radionica pojaviti ukleti knjigovođa, zato što, a ne, tu će se pojaviti ukleti rudara, zapravo tu se pojavio ukleti Patrika. To je jako čudno. A vještica se pojavila gore gdje stolica. Ukleti rudar i ukleti knjigovođa su se ovdje pojavili. Vjerovalo vi ne, znači doslovno ukleti rudar i ovako ovdje su bile oči. I ukleti knjigovođa je samo skočio na ukletog rudara. Ti ne znaš šta ja pričam. Sad ti objasnit ću. Danas sam prizvao, znaš koji je ukleti Patrika sam prizivao sam ukletog Patrika. Prizivao sam ukletog Patrika. Je li on opasan? Prizivao sam ukletog Patrika. Jesi, je li došao Patrik?
Ali ne, to nije Srb. Ako bi došao, šta bi Čuo onda? sam pomiješane glasove. Pomiješane glasove od ukojtog knjigovođe, ukojtog rudara, vještice i ukojtog Patrika. I on su se napali. Evo, tamo vidiš, tamo gdje je stolica. Tamo se pojavila vještica, gore je letila po zraku. Ovdje sam isto postavio kameru, sklonio sam sve kamere, tamo mi je ostalo. Ovdje ti je ovako zverivo ukojti Patrik. Zverivu? Da, vidiš ono tam crno, ima tam još jedna kamera. Tam ima još jedna kamera. Ovdje, vidiš ono crno, tu sam vidio oči. Bijele oči od ukojtog rudara. Nisam vidio cijelo tijelo, samo bijele oči. I znaš šta? Nije ništa bio, nije ukojti knjigovođa bio na onoj kameri. Nego ukojti knjigovođa skočio na ukojtog rudara. I tu mi se prekinula kamera, ugasio mi kameru. Pa to... Znaš šta? Sada ću pustit ljudima dio kako su nas napali. Znači dio od ukojtog knjigovođa, od vještice, od ukojtog Patrika koji mene napao i od ukojtog rudara. To će biti najsvješteno kad sam ja počeo šrajtati. Pa pogledajte vi, čao! Ja ću sad da nosim sjekiru. Da vidim. Bježimo. Gdje je gore? Bom, gdje tamo? Go gore. Stani, vidi. Gore, uzbrdo. Bježi. Dolazim. Vidi, nemoj slajda. Upate zadru. Upate se, ovo je uzno. Ovo je velika uznornica druga. Pazi, nemoj pašće. Šta je bu bio sad? Šta je ovo? Šta je bu? Patrik, stani Patriče. Ok, stani Patriče. Patriče. Ok, ne, bježimo odavde. Bježi na uve, Patrik. Bježi. Čekaj, bježimo.